Pelješki most od svog otvorenja prava je atrakcija među gostima, pa ga se često prelazi iz čiste znatiželje. Na odmorištima se stvaraju fotografije za uspomenu, a za vikend su ga prešli i prvi svatovi. Dok teku radovi na stonskoj obilaznici koja bi trebala zaokružiti čitav projekt, Ston broji sve više posjetitelja. Većina njih je u tranzitu prema Dubrovniku ili Splitu. Htjeli smo posjetiti Ston i veličanstvene zidine, samo smo u prolazu, dolazimo iz Dubrovnika i idemo u Split. Zašto Ston? Jer smo bili na Mljetu, jer čeka nam je da je ovo prelijep grad. Pa evo, slučajno smo na letu, tu smo u Neumu, pa smo došli isto posjetiti malo Ston, vidjeti što ima ovdje. Što ima? Pa evo, dosta lijepo turističko mjesto, znači ove zidine, ne, stonske, dosta interesantne, ne, ali nismo se odvažili penjati se do gore, planirali smo, ali evo, nismo probali. Nedovršeni dio od Prapratnog do Stona koje gradi grčki Avaks, Stonu je tako donio goste koji se možda ne bi inače baš tu zaustavljali. Preko mosta nastavit će do odredišta, a mi smo stali na dva odmorišta odakle se proteže pogled koji ostavlja bez daha. Došli smo iz Hrvatskog Zagorja i upravo zbog Pelješkog mosta. Prošli smo u ovom smjeru, sad ćemo se opet vratiti. Super je, napravite sve, ok, idealno je. Ne moramo više krasbasno kračiti, idemo direkt, to je to. Što nam znači? Pa Bože sve. Bože sve, prvi put u Hrvatsku, ne preko granice. A sve u životu, meni je 83 godine, da sam dočekao. Boga sam zamisliti, ali da će ovako ispasti. Nije, pa ni oni koji su ga radili nisu mislili da će ovako ispasti. Tako je veličanstveni Pelješki most zasjenio izgradnju pristupnih cesta, mostova, vijadukata i tunela. Sve do završetka stonske obilaznice preko Pelješkog mosta neće moći teretna vozila, a sve kako se ne bi zagušivao Ston i ugrožavao okoliš.